Lijepi pozdrav svima. Jesi li primijetio da živimo u vremenu u kojem se ljudi stalno moraju dokazivati? Tko je najpametniji, tko je jači, tko uspješniji, tko je ljepši, tko je poznatiji, tko bogatiji, tko glasniji. Kao da je svijet postao velika nekakva pozornica na kojoj svi pokušavaju biti najbolji. Ali Božji put je potpuno drugačiji. O tome mi upravo i pričamo. Bog veličinu ne mjeri snagom ega, nego snagom poniznosti. I to je tema o kojoj danas želim govoriti, snaga koja se vidi tek kad se čovjek spusti, a ne kad se uzdiže. Dobrodošli na kanal Povratak pravim vrijednostima. U Jakovu 4.6 piše: Bog se oholima protivi, a poniznima daje milost. Ovdje imamo dva puta. Put oholosti, na kojem se čovjek uzdiže iznad drugih, i put poniznosti, na kojem se čovjek spušta pred Bogom. Jedan put vodi u tvrdo srce, tvrdokornost, a drugi put vodi u milost. Isus nam je ispričao jednu od najmoćnijih priča o poniznosti. Priču o farizeju i carniku koju nalazimo u Lukinom evanđelju 18. poglavlje od 9 do 14. Pročitat ćemo samo nekoliko stihova. Farizej stoji u hramu i podigne glavu i moli se: Bože, hvala ti što nisam kao drugi ljudi. On uspoređuje, procjenjuje, pokazuje se. Ali onda dolazi carinik, čovjek prezren u društvu. On stoji daleko, ne usudi se ni pogledati u nebo. Samo udara u prsa i govori: Bože, milostiv budi meni grešniku. I onda Isus izgovara rečenicu koja sve mijenja. Ovaj otiđe opravdan kući, a ne onaj. Zašto? Zato što je poniznost otvorila vrata milosti. Oholost zatvara naše srce, poniznost ga otvara. Poniznost nije slabost, kao što mnogi misle. Poniznost je snaga karaktera. To je snaga kad priznaš da nisi u pravu. Snaga da služiš i kad nitko ne gleda. Snaga kad ostaneš miran kad bi ego htio pobijediti. Snaga da staviš drugoga ispred sebe. To je pravo kršćanstvo. Pavao piše u Filipljanima 2:3-8. U poniznosti smatrajte druge većima od sebe. Neka u vama bude isto mišljenje kao i u Isusu Kristu, koji je sebe ponizio, uzevši lik sluge i postao poslušan do smrti. Isus, kralj svega, postao je sluga. Ne zato što je morao, nego zato što je htio. On nas je naučio. Prava veličina ne dolazi iz dokazivanja, nego iz služenja. Kao što sam već rekao, mnogi se danas žele iskazivati, dokazati, pokazati, uzvisivati. Ali kada treba nešto učiniti, kada se treba poniziti, kada je to vrijeme, kada treba nešto učiniti što nije baš tako ugodno uvijek, onda ljudi su po strani i ne samo da razmišljaju, nego jednostavno okrenu leđa i to ne žele učiniti. Ima jedna zanimljiva ilustracija koju sam želio kako bi prikazali tu poniznost. Bio je jedan pastor u jednoj maloj crkvi, jedan stariji pastor koji je odlučio testirati ljude, braću i sestre svoje zajednice. I prije bogoslužja stavio jedan stari, oguljeni, prašnjavi, klimavi stolac ispred ulaza u crkvenu dvoranu. Ljudi su ulazili i pogledavali stolac s gađenjem. Neki su ga preskakali, zaobilazili, neki gurali nogom dalje, neki se malo nasmijali i dobacivali. Tko bi ovo stavio ovdje? Nitko ga nije želio dirati.
A onda je ušla jedna žena, tihi, skromni glas molitve prvo te zajednice. Vidjela je stolac, spustila je torbu, uzela ga je u ruke i odnijela u kut. Nije ništa komentirala, nije ništa pitala, nije se bunila, nije ništa kritizirala, samo je, poslužila. Kad je počelo bogoslužje, pastor je rekao: jeste li vidjeli onaj stari stolac? Većina vas ga je preskočila jer vam se nije sviđao. Ali jedna osoba ga je maknula, iako nije bila njezina dužnost. To vam je poniznost. I tako je na taj način potaknuo razmišljanje mnogih koji su tamo bili prisutni, kako zapravo jedno je kad mi pričamo o poniznosti, a drugo je kada zaista trebamo to nešto učiniti. Poniznost znači vidjeti potrebu i učiniti ono što treba. I kad te nitko ne tapša po ramenu, i kad nitko neće znati, i kad se to možda nikome ne sviđa. Bog ne mjeri veličinu onoga što činimo, nego veličinu naših namjera, naših dijela koje zapravo učinimo u tom datom trenutku, iz kojeg znači dolazi iz naše nekakve navike i unutrašnjosti, ono što mi zapravo jesmo, što bi trebali biti. Ja ne znam kako ti reagiraš kada treba nešto učiniti, kada trebaš pomoći, možda roditeljima, možda prijateljima, možda susjedima, ali treba učiniti to sa poniznošću. To je ono što nas Isus uči. Žena je tu malo pocrvenjela nakon što je pastor to tako prepričao, ali ona nije željela nikakvu pažnju. Ali cijela crkva tog jutra je shvatila poruku. Dakle, poniznost nije veliki čin, nego spremnost da učiniš male stvari bez očekivanja nekakvog priznanja. Ona se vidi u onome što radimo kad nitko ne gleda. Jeste li nekad nešto napravili i upravo ste razmislili, pa čekaj, ko je sad to vidio? Ja sam cijeli dan to nešto radio, nitko to ni ne primijetio. Ali u tome je poniznost. U tome je stvarna veličina, u našem stavu, a ne u nekakvom veličini dijela što smo mi učinili. Možda smo jednu sitnicu napravili, ali to je jako važno da primijetimo jesmo li zaista to učinili iz nekakve poniznosti ili zato što smo htjeli da nas neko, pohvali. Znaš, poniznost je put kojim možeš hodati samo ako si siguran u to tko si. Ne moraš se dokazivati. Ne moraš se uspoređivati. Ne moraš se nadmetati s drugima. Poniznost dolazi iz unutarnjeg mira, iz Božje spoznaje da si Božje dijete i da te On vodi. I to je vrlo zanimljivo kako ponekad ne možemo biti ponizni. I naš ego nas nekad čvrsto drži i jednostavno nekad se ne damo. Pa kako uopće rasti u poniznosti? 3 osnovna koraka koje možemo spomenuti. Prvo, prepoznaj da sve dobro dolazi od Boga. Tvoje darovitosti, tvoja snaga, tvoje sposobnosti, to su darovi. Kad to shvatiš, nestaje onaj ponos i rađa se zahvalnost. Drugo, gledaj druge iskreno onako srcem, ne kroz nekakvo natjecanje. Bog ne uspoređuje djecu. Nemojte uspoređivati se sa sobom ili možda jedan drugoga. Zašto bismo i to mi činili ako Bog to ne čini? Treće, odaberi služiti. Dakle, odluči. Poniznost nije nekakav osjećaj, to je izbor. Ako prvi se poniziš, ti si najveći upravo u onome što si sad učinio. To Bog cijeni. Ponekad mislimo da će poniznost umanjiti našu vrijednost, ali istina je upravo suprotna. Poniznost oslobađa našu vrijednost, pokazuje koliko smo zapravo vrijedni ako nešto učinimo. Naravno, ima onih koji će to prepoznati, ima i onih koji uopće neće obraćati pažnju na to što si nešto učinio. Ali ponos
Ponos nas steže i umanjuje, a poniznost nas otvara. Kada se poniziš pred Bogom i pred ljudima, Bog te onda podiže. Kad priznaš svoju slabost, On ti daje snagu. Kad prestaneš dokazivati se ljudima, On ti daje onaj mir gdje nemaš potrebe se dokazivati. Poniznost nas vodi do mjesta gdje možemo reći: Bože, trebam te. A u tom priznanju počinje upravo milost. Sjeti se, oholost zatvara vrata, poniznost ih otvara. A kroz ta vrata dolazi upravo Božja milost. Pa evo, ova godina iza nas donijela je i radosti, i borbe, uspjehe i padove, trenutke snage i trenutke slabosti. Ali jedno ostaje isto. Bog je bio vjeran. Zato ovu godinu ne želimo završiti ponosom nad onim što smo postigli, nego poniznošću pred Bogom, svjesni da je sve dobro u našem životu dar njegove milosti. Poniznost je snaga koja se usuđuje reći: Bože, bez tebe ne mogu, ali s tobom želim ići dalje. Pa evo, pozvani smo u novu godinu ući ne s namjerom da se dokazujemo, nego da služimo iz ljubavi. U obitelji, u zajednici, u društvu, u svakodnevnim odnosima, ne tražići prvo svoje, nego dobro drugoga. Ne uzdižući sebe, nego slijedeći primjer Krista koji je došao da služi. Put kojim idemo nije širok. Isus je rekao da je uzan put koji vodi u život, ali to je put istine, put mira i put koji vodi Ocu. I iako nije uvijek lak, to je put kojim želimo ići, zajedno sa Isusom. Zato vam od srca želim da nova godina pred nama bude godina duhovnog rasta, napretka u vjeri, dublje poniznosti, više ljubavi i spremnosti na služenje. Neka nas Bog vodi korak po korak da ne budemo veći u očima svijeta, nego vjerni u njegovim očima. I s Božjim blagoslovom u novoj godini nastavimo hodati tim uzanim, ali blagoslovljenim Kristovim putem. Do sljedećeg puta. Vidimo se.